Priroda, društvo i ja, jedan, radni udžbenik iz prirode i društva za prvi razred osnovne škole u kojemu su sadržaji svih koncepata predmetnog kurikuluma povezani u jedinstvenu cjelinu. Ovo je udžbenik za vas jer povezuje stručnost, iskustvo i znanstveni pristup. Udžbenik sadrži 8 nastavnih tema označenih različitim bojama u koje učenike uvode motivacijske stranice, poput umne mape za svaku temu. Učenike vodimo na putovanje koje počinje s upoznavanjem učeničkog života i škole. Potiče ih se na ponašanje i izvršavanje dužnosti. Nakon čega učenici proučavaju svijet oko sebe i istražuju živo i neživo te njihova obilježja. Upoznaju osjetila kojima spoznaju svijet, nalaze se u prostoru, analiziraju i provjeravaju skicu kretanja. Spoznaju potrebe za energijom, uočavaju promjene u prirodi tijekom godišnjih doba, uspoređuju duljinu dana i noći, početak i kraj određenog doba te promjene u životu biljaka i životinja. Opisuju rad ljudi tijekom godišnjih doba. Od učenika se traži istraživanje, promatranje i prikazivanje uočenih promjena. U istraživanju ih se vodi detaljnim uputama. Prepoznaju i opisuju organiziranost obitelji te način života u obitelji. Upućuje ih se na važnost kulture stanovanja i odgovornog ponašanja u domu kao i prema kućnim ljubimcima. Prepoznaju obilježja svog mjesta, sela ili grada. Spoznaju važnost adrese stanovanja. Učenike se uvodi u poimanje vremena. Razlikuje dijelove dana. Navodi aktivnosti koje obavlja u pojedino doba dana kao i pojedinih dana u tjednu. Razlikuje odnose jučer, danas i sutra. Učenici spoznaju osnovne dijelove tijela i usvajaju osnovne higijenske navike, prehrambene navike. Produbljuju znanja o zdravom stilu života, te ih se potiče na odgovoran odnos prema okolišu. Na primjerima učenici uočavaju važnost očuvanja osobnog zdravlja, te brinu o higijeni, pravilnoj prehrani i tjelesnoj aktivnosti. Učenik također spoznaje načine kako postupiti kod ozljede ili kako zaustaviti krvarenje iz nosa. Spoznaje važnost brige za planet Zemlju i obilježava Dan planeta Zemlje. Učenici usvajaju znanja o prometu, pojmovima vezanim uz sigurno kretanje kao pješak i biciklist. Učenici spoznaju važnost dana, Sveti Nikola, Božić, Uskrs i Dane ovisnosti. Na kraju su udžbenika sličice, koje učenici lijepe u rješavanju zadataka ili prilikom samovrednovanja. Radni dio nudi i zadatke za samovrednovanje te istraživačke zadatke. Digitalni udžbenik nudi brojne dodatke koji su pomoć učitelju tijekom nastavnog sata jer ih se može iskoristiti za ponavljanje i vježbanje. Također pomoć su učenicima jer ih mogu pristupiti od kuće i vježbati i ponavljati. Autorski tim pripremio je brojne videozapise, animacije, interaktivne didaktičke igre, a sve s ciljem razumijevanja traženih koncepata i ostvarivanja potrebnih ishoda. Kako bismo vam olakšali pripremanje nastave, autori i uredništvo Alfe pripremili su najbolje oblike metodičke podrške za sve Alfa učitelje.
U godišnjem izvedbenom kurikulumu integrirani su mnogi drugi materijali. Klikom na ponuđene ikone unutar dokumenata otvorite mjesečna planiranja ili dnevne pripreme. Sve je na jednome mjestu. Priprema sadrži sve sastavnice na koje škola za život stavlja naglasak, motivacijsku temu, predmetne ishode, međupredmetna očekivanja, aktivnosti i vrednovanje. Udžbenik prate odgovarajuća radna bilježnica i ispiti znanja.